Koja je to sorta rajčice koju ćete brati unatoč svim izazovima tijekom sezone? Evo je ovdje, to je sitna koktel ili cherry rajčica. Pogledajte, sada je 11.10, znači 10. mjesec kako ovo snimam. Dio rajčica pokraje, možete vidjeti, je već dobrano uništila i hladnoća i plamenjača. Međutim, ove koktel rajčice samo rastu, samo cvatu i dalje na vrhovima. Evo ovdje ima mnoštva zelenih plodova, a naravno ima i mnoštva zrelih plodova. Kogod je uzgajao više sorti pa i ovu, svi će vam reći jedno te isto. Kakva god sezona da bila, bilo da je bila presušna kao ove sezone, bilo da je bila prekišna kao prošle sezone, ono što je sigurno, rast će vam ove koktel rajčice. Ono što je zanimljivo kod mene, ja ju zapravo već godinama ne sijem, niti tu, niti jednu žutu i jednu tamniju sortu, nego što radim pa pustim da par plodova padne dolje na tlo i da se sama tako rasije. Ona mi krajem svibnja sama nikne, ja ju samo presadim u redove gdje sam posadila i ostale rajčice. I ono što je fora, naravno, rodi brzo, isto kao i sve one koje sam 2 mjeseca prije sijela u teglice, a ta kasnije nikne tek kad se tlo ugrije. I ono što je stvarno sigurno je da svake godine imamo obilje. Gledajte kako su još krasne zelene. Velim, sada je listopad. Pa bio je i pad temperature i mnoštvo kiša, ali ne da se ona se stvarno neće dati sve do prvog mraza. Tako da u svakom slučaju svaki vrt zaslužuje imati barem jedan grmić ovakvih krasnih koktela rajčica, tako da što god da se dogodilo, rajčica će sigurno biti. Pozdrav iz Biovrta!